Ramiću. A sada poslušajmo čovjeka kojemu je Hrvatska svetinja, a pravna država životni cilj. Naš Boško Šiljeg. Dragi moji okuzenci, dobro vam večer. Moram vam reći da se dosta nelagodno osjećam i ne slutim baš velike uspjehe u ovim izborima koji nam predstoje. A ja to gledam na banalnim stvarima. Kad smo mi ovdje 90. godine radili ono što smo radili i kad je ova dvorana bila dupkom puna, radili za Hrvatsku državu, naravno, kao i uvijek, onda smo ja i grupa mojih prijatelja kupili 250 litara nafte i ugrijali ovu salu. A nama je večeras ovdje zima, negdje gdje se sala. A vidite kako smo mi veličanstvenu stvar tada napravili za Hrvatsku državu. I da mi nismo tada ugrijali salu, nama bi se pojedini ljudi koji su tu bili nazočni i mi im omogućili da govore prvi put u svom životu, oni bi se preklanadili, gospodo. I sad promislite vi da su nam takvi acovi kao Luka Bebić i Velibor Kikere složili. Šta bi Hrvatska država danas? A znate zašto ja spominjem Luku Bebića i Velibora Kikere? Jer se ovdje snima, te kazeta opet u Zagrebu. Uvijek po prošli put. A neka je poruka u Šeksu i Tuđmanu, a evo Šiljega opet među svojim okuzencima. A želim vam reći da sam ja smatrala sve do prije par mjeseci da je kazeta išla iz Metkovića, to jest iz Krvalca. Ne, išla je gospodo iz Opuzena. I znamo ko je nosio Opuzen i u Zagrebu. I to ćemo i kazati kad bude vrijeme. A vi se sjećate, gospodo, te kazete. Kad smo zajedno na magistralu izašli i kad smo mogli izaći na magistralu za našu općinu i kad se nismo plašili represalija protiv nas, jesmo li danas toliko slobodni ili smo možda u nekom strahu? Ja se ne plašim. Da se plašim, ne ova imena spominjamo. Pa to su ipak ljudi koji vode takvu državnu sigurnost državljana Hrvatske. Na moju veliku žalost, ne znam kako vi mislite. Neki je čudan strah zavladao hrvatskim političkim prostorom, neki je čudni strah zahvatio nas Hrvate ponovno. I ja smatram da to nije dobro. Za hrvatski nacionalni korpus i za konačnu našu državu. Čovjek koji se plaši, on nije slobodan. On ne može biti djelatan. On ne može biti domoljub. On je sputan u svojim aktivnostima. Takav čovjek ne može davati ni svoje obitelji, ni svoje države. A ja sam se uvijek borio za Hrvatsku državu i Hrvata koji se u toj državi neće plašiti i koji će vladati tom Hrvatskom. Da li danas u Hrvatskoj vladaju, gospodo, Hrvati? Reklo bi se pravničkim žargonom, formalno, pravno, svakako. Svi su Hrvati po nacionalnosti na vlasti. Ali gdje su bili ti Hrvati kad je grmenuo?